Dobrodošli u projekt Art School. Ova vježba pripovjedanja zove se Moja čudesna zemlja. Ovom vježbom naučit ćete kako da lako napravite jedan kreativan rad povezan s vašim emocionalnim stanjem i koji može ojačati vaš osobni identitet. Steći ćete svijest u svojoj prirodnoj, društvenoj i kulturalnoj okolini, jačajući svoj identitet kroz valorizaciju pozitivnih osjećaja povezanih s određenim mjestom ili ljudima koji žive oko vas. Ponašat ćemo se kao i u prošlosti, kada su u ruralnim zajednicama postali pripovjedači, ljudi koji su uz pomoć velike ploče s obojenim slikama putovali od sela do sela i pričali priče o povijesnim i legendarnim događajima iz bliskih i dalekih zemalja. Vježba će vam pomoći da unaprijedite svoj stav spram dijeljenja znanja i prepoznate učinkovitost suradničkog učenja u situaciji kada ljudi uspiju razviti pozitivne osjećaje u izgradnji zajedničke svijesti o vlastitim prirodnim, društvenim i kulturalnim okruženjima. Ulazeći u igru pripovjedača uz pomoć jednostavnog štapa, možete se izraziti ne samo verbalno, već povezivanjem te vaše priče o čudesnoj zemlji sa slikama koje ste izabrali za kreativnu kompoziciju. Nakon što odradite ovu vježbu, razumjet ćete važnost zajednice i vrijednost koju imate kao aktivan građanin u dubokoj vezi s vašom okolinom, ljudski i fizički. Cijenit ćete pozitivan stav spram fokusiranja na sebe i svoje emocije, a ne na kritiziranje drugih. Steći ćete samopouzdanje u izražavanju svoje kreativnosti, te ćete povećati samopoštovanje kroz osobnu prezentaciju. Razumjet ćete kako potaknuti druge da pokažu svoje izvedbene sposobnosti na način da se suoče s publikom te izraze refleksiju svojim emocijama spram tuđih izvedba, čime ćete vježbati aktivno slušanje za bolju komunikaciju. Nastavnik će zamoliti polaznike da uzmu neko vrijeme za razmišljanje o određenom mjestu, može biti i više od jednoga, koje za njih predstavlja nekakvu magiju i koje vole posjetiti. Zatražite da koriste flip chart i sastave vlastitu priču o tom njihovom magičnom mjestu, tako da koriste slike iz časopisa ili ako žele mogu i sami crtati. Nastavnik će trebati neke materijale poput bojica, markera, škara, ljepila, selotejpa, papira u boji, časopisa i ostaloga. Ta kompozicija trebala bi imati barem 6 slika, te svaki od segmenata mora biti ilustriran pomoću jedne ili više slika. Segmenti su sljedeći. Prvo, mora obuhvatiti mjesto, odnosno mjesta, zatim prirodno okruženje, što se tamo događa, kako drugi ljudi vide ovo mjesto, kako ja vidim, živim ovo mjesto, odnosno zašto mi se toliko sviđa, te tko je pripovjedač, odnosno moja osobna prezentacija. Biće dovoljan jedan sat za kreiranje njihovih osobnih kompozicija o čudesnoj zemlji. Sada bi trebalo sve flip chartove objesiti na zidove, a od polaznika se traži da u apsolutnoj tišini promatraju kompozicije drugih polaznika. Pritom, od njih se traži da u svoje bilježnice zapisuju neke komentare o tim mjestima. Primjerice, ako ih prepoznaju ili su stekli neke osobne impresije i emocije vezane uz kompoziciju. Važno je pritom naglasiti da su interpretacije dijela drugih polaznika apsolutno zabranjene i bit će odbijene. Svaki polaznik imat će 10 do 15 minuta za predstavljanje vlastite kompozicije, koristeći dugi štap kako bi pokazao sliku povezanu s pričom. Ostali će voditi bilješke o prezentacijama. Na kraju, sjedeći u krugu, polaznici će početi dijeliti svoje bilješke koje su vodili za vrijeme promatranja kompozicija i za vrijeme prezentacija, koje mogu uključivati položaj, izraze lica, tečnost u govoru, uključenost publike i sl. Nastavnik će za to vrijeme na posebnom flip chartu pisati listu naših magičnih zemalja, što će predstavljati zapravo izvještaj o povratnim informacijama cijele grupe. Ova vježba može se realizirati i u grupi. Čestitam na završetku ove vježbe. Za više vježbi i videozapisa prijavite se na web stranicu Art School.